Dobar dan svima. Ja iskreno priznam da se malo teže snalazim u ovoj zgradi, puno češće sam bio ispred ove zgrade. Ja se duboko nadam da neću morati dolaziti ispred ove zgrade, jer neću naravno dolaziti sam. Dakle, otkud ja danas ovdje? Iskreno, mi smo jučer popodne čuli za inicijativu kluba Socijaldemokrata za sazivanje odbora za poljoprivredu Hrvatskog sabora i to je bio signal koji je aktivirao ovo što danas činimo. Dakle, mi smo sinoć zajednički reprezentativni sindikati u Petrokemiji udruga branitelja održali jedan u nizu sastanaka i između ostalog, jedan od zaključaka je da apsolutno podržavamo inicijativu za sazivanje ovog odbora i da je to uradio bilo koji drugi klub, mi bi postupili jednako. Ovo govorim namjerno, da nam se ne pokušava staviti u usta da navijamo za nekoga. Osobno mi je drago što je predsjednik ovog kluba Davorko Vidović, jer smo zaista u neka bivša vremena i zajedno se borili za neke stvari, a ponekad smo bili jedan protiv drugog za neke stvari, dok je on radio na neke druge poslove. Dakle, ljudi, ovo je apel. Ja molim sve one koji odlučuju da ne ubiju Kutinu. Ovo je ubijanje grada Kutine. Gospodin Vidović je rekao dva mjeseca, nema nas. Shvatite, ne proradi li Petrokemija vrlo brzo, nema nas. A onda nema grada Kutine. Naravno da sindikati u Petrokemiji neće u tome šutjeti. Mi smo danas izašli sa jednim priopćenjem gdje najavljujemo ozbiljne korake što ćemo činiti. Mi nismo populistički sindikat, mi nećemo doći sat vremena galamiti na Markov trg pa se vratiti u Kutinu. Mi četvrtog imamo sastanak sa upravom koje ćemo dati zadnje upozorenje da nešto učini. Petog ćemo održati zajedničke izvanredne skupštine reprezentativnih sindikata i udruge branitelja, na kojoj će prva odluka biti centralni skup radnika, gdje će 1000 ljudi, vjerujte mi, donijeti jednoglasne odluke, a koje će značiti početak sindikalnih akcija. Ponovit ću ovo što je rekao gospodin Vidović. Dakle, Plenkoviću, tražio si konsenzus 2017. pri ulasku INA i PPD-a da svi zajedno završimo taj proces. Sad ja od predsjednika vlade tražim da postigne konsenzus sa INOM i PPD-om ili bez njih, sa Ildirimom ili bez njega. Ako ništa od toga ne ide, znam da će me zbog ovoga svi prozivati. Imate savršenu priliku učiniti državnički potez, vratiti Petrokemiju u vlasništvo države, neće to biti preskupo i neka ona počne raditi, a onda tražite ponovo strateškog partnera. Ni protiv toga nemamo ništa, ali vjerujte mi, ovo je zaista apel na sve one koji odlučuju. Još jednom, podržali bi inicijativu svakog drugog kluba, zbog Vidovića mi je osobno vrlo drago što je to njegov klub i očekujemo da se sjednica odbora održi što prije, da kažemo što imamo i da to bude samo jedan korak u onome svemu što planiramo. Hvala vam.